Poštovani predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, gospodine Plenković, poštovane sudionice i sudionici 19. općeg sabora Hrvatske demokratske zajednice, dame i gospodo. U istinu mi je velika čast biti danas ovdje i da, ovo je 19. opći sabor Hrvatske demokratske zajednice, ali može se slobodno reći da je ovo opći sabor Hrvatstva, Hrvatice i Hrvata. I zbog toga sam vam posebno zahvalan što vas mogu pozdraviti s ovog mjesta u ime Hrvatske građanske inicijative, u ime Hrvatskog nacionalnog vijeća i ovdje nazočnog predsjednika Dekovića i jednostavno vam zahvaliti na zajedništvu. Jer to zajedništvo nama predstavlja snagu, a dolazimo iz onih krajeva gdje biti Hrvati, predstavljati Hrvate i zastupati sve ono što su interesi Hrvatske nacionalne zajednice i sve što predstavlja hrvatski identitet, nije komfor, već u najmanju ruku stalna polemika i stalno izgrađivanje kroz mnogobrojne napade, osporavanja i negiranja. Ali Hrvatska nacionalna zajednica u Crnoj Gori, iako brojčano malena, u zajedništvu sa domovinom Hrvatskom, u zajedništvu i pomoći onom institucionalnom, ali i svakom drugom pomoći koja nadilazi i onu ustavnu obvezu da Hrvatska skrbi o Hrvatima izvan Republike Hrvatske, je snažna i vitalna. Hvala vam, predsjedniče Plenković, što ste bili s nama u egzaltacijama pobjede, ali također i hvala vam što ste bili s nama u gorčinama neuspjeha. I meni je radost što u vremenu raznih avanturizama imamo premijera koji donosi jednu stabilnost i s punim dignitetom predstavlja našu domovinu Republiku Hrvatsku. Taj dignitet je i nama nadahnuće i snaga. To se vidi i ovih dana kada se ponovo čuje hrvatski glas iz crnogorske vlade. I veliku zaslugu za sve to imate i vi, i to je nešto što je konkretno, to je nešto što je dragocjeno u opstojnosti malobrojne naše zajednice. Neću ovdje pobrojavati sve te konkretnosti od toga da naši mladi ljudi stažiraju kod zastupnika iz Hrvatske demokratske zajednice u Europskom parlamentu, o svesrdnoj pomoći koju dobijamo od Središnjeg ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, od vaših ministara i svega onoga što je značajno. Ali kao hrvatski ministar u vladi Crne Gore želim istaknuti i zadovoljstvo što vlada na čijem ste čelu podupire i osnažuje europski put Crne Gore. Zajedno sa Hrvatima i svim nacionalnim manjinama mi zapravo se trudimo da Crnu Goru smjestimo tamo gdje joj prirodno pripada mjesto, a to je u zapadni civilizacijski krug, gdje je najviše svoja i gdje smo mi najviše svoji. I na koncu završavam sa onim kako sam i počeo, a sa onim što je najvažnije. Hvala vam na zajedništvu i hvala vam na blizini. Živjela Hrvatska!